Mladi ste, sposobni, imate vremena i želite biti korisni i učiniti dobro djelo. Onda je volonterska akcija 72 sata bez kompromisa odlična prilika. I ove jeseni održava se i u Slavonskom Brodu. Pa evo i ove godine, znači treći put po redu se, kod nas organizira volonterski maraton 72 sata bez kompromisa od 15. do 18. listopada. Cilj je znači promoviranje volonterstva. Volonteri daju svoje vrijeme i svoje vještine za potrebite osobe, da li su to pojedinci ili institucije. Beskompromisno znači volontiraju, spremni su na sve. Ne znajući što će raditi do samog početka akcije, no mi smo uspjeli od Dore saznati barem nešto. Znači to je od košnje trave, bojanja ograda ili klupa, bojanje ljuljački, da li je to cijepanje drva, da li je to rad u bašći ili u vrtu, da li je to selidba nekog spremišta ili spremanje samog spremišta. Tipa većinom znači ove godine imamo radne, odnosno fizičke akcije. I to sve naglašava Dora na otvorenim prostorima uz primjenu svih epidemioloških mjera na više lokacija na području grada. Neke su nam ostale standardne kao i prošle godine. To su udruga Regoč, udruga Vrapčići, ona je nova od ove godine, zatim Zlatni Cekin. Imamo razno razne pojedince i jedna također od lokacija je udruga Logomotiv gdje se sad trenutno nalazimo. Riječ je dakako o institucijama i udrugama koje brinu o djeci i mladima s teškoćama u razvoju, no volonteri će također pomoći i starijim sugrađanima koji su se javili organizatorima. To su većinom starije osobe, da li nepokretne, da li nemaju nikoga od svojih obitelji ili nekoga ko bi to za njih napravio. Prijave za sudjelovanje u akciji krenule su prije 3 tjedna. U odnosu na prošlu godinu, kada je bilo oko 140 volontera, ovih je godine znatno manje prijavljenih, pa organizatori još jednom pozivaju, javite se, imate vremena još 3 dana. Produžene su zbog srednjih škola i učenika, ali smo dobili upite, odnosno zamolbe, da ostavimo otvorene prijave još jedan dan, znači u ponedjeljak. Javiti se mogu svi srednjoškolci, studenti i mladi od 15 do 35 godina, pojedinačno u paru ili u grupi do 5 osoba. S tim da grupa, ako se prijavlja, grupu mora prijaviti, odnosno napraviti punoljetna osoba i prijaviti se mogu preko www.72sata.hr. A u slučaju da imaju bilo kakvih pitanja ili problema sa samim prijavama, mogu se javiti meni na moj profil, znači Dora Dežmić, ili na profil SKAC Slavonski Brod. Upravo je SKAC, dakle Studentski katolički centar, i glavni organizator akcije za Slavonski Brod. No to ne znači da se u projekt ne mogu uključiti i svi oni koji nisu studenti pa ni vjernici. Svi su dobrodošli jer ljudska dobrota ne poznaje razlike. I zato poziv svoj upućujemo svim mladima u ovoj dobnoj skupini koju sam naveo, bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost, bez obzira na njihovu vjersku pripadnost, bez obzira da li su vjernici ili uopće nisu vjernici, bez obzira dakle na bilo kakve ljudske razlike, svi mladi su dobrodošli. Pozivam sve srednjoškolce, radničku mladež i mlade da daruju svoje vrijeme i vještine te znanje i prijave se na volonterski maraton. Time će obogatiti svoj život i učinit će nešto lijepo za druge u potrebi. Treba li više išta dodati osim samo naprijed, plemenita je ovo stvar.